Ok. Dobro jutro, poštovanje svima. Dobrodošli na još jednu presicu stranke Fokus. Sa mnom su danas predsjednik stranke, gospodin Davor Nađi, gradonačelnik Svetog Ivana Zeline, gospodin Hrvoje Košćec i gospodin Damir Bajs, kolega iz Sabora i potpredsjednik kluba Fokusa i reformista. Htio bih reći samo da što se tiče današnje teme, aktualna je trenutno u sabornici, no nama je bila aktualna još prije nekoliko godina, pogotovo u Svetoj nedelji, kada smo bili praktički prvi grad koji je proveo jednu, možemo reći, pravu lokalnu reformu i ukinuo prirez. Danas, nekoliko godina zakašnjenja, možemo vidjeti kako vlada čini isto, ili bolje rečeno pokušava učiniti isto i praktički radi konfekcijske promjene. Te promjene, koliko će utjecati na gradove poput nas, ne mogu reći da će tu biti nekakvog pretjeranog efekta, makar treba uvijek pozdraviti barem pokušaje rasterećenja, no na koncu konca prava reforma bi trebala zahvatiti ipak puno, puno više. No, o više detalja, evo, prepustit ću sada reći našem predsjedniku. Dobar dan svima. Kao što je gradonačelnik Svete Nedelje i saborski zastupnik Zurovec već rekao, dakle, prije 4 godine u Svete Nedelje ukinuto čak 5 vrsta lokalnih poreza. U potpunosti ukinuto. Dakle, to je bilo pojednostavljenje poreznog sustava i značajno rasterećenje kako za građane, tako i za gospodarstvo. To je primjer kada se želi stvarno napraviti prava porezna reforma. Međutim, ovo što vlada sada radi, dakle, to je daljnje kompliciranje poreznog sustava. Ono što mi zato iz Fokusa predlažemo da se krene u smjeru pojednostavljenja poreznog sustava i da se uvede jedinstvena stopa poreza na dohodak od 18% na, dakle, porez na dohodak od nesamostalnog rada. Ono što je bitno istaknuti je da bi, za razliku od onog što je sada se događa, to je da je već čitav niz gradonačelnika najavio da će zapravo podizanjem porezne stope na maksimum građani od tih poreznih izmjena zapravo neće imati nikakvu korist ili nikakvu značajnu korist. Kada bi se implementirao naš prijedlog, to bi jednostavno značilo niže porezno opterećenje i veće neto plaće za sve zaposlenike koji plaćaju porez na dohodak. Ukoliko pak vladajući to nisu spremni taj prijedlog uvažiti, dakle da za sve bude jedinstvena stopa poreza na dohodak od 18%, onda ih pozivamo da ako stvarno žele gradovima i općinama prepustiti autonomiju u odlučivanju o porezu na dohodak, da to naprave na način da prepuste onda gradovima i općinama i mogućnost da oni, ako žele, uvedu jedinstvenu stopu poreza na dohodak. Mi iz Fokusa, ukoliko oni prihvate taj prijedlog, ćemo naravno to prvi podržati i ne samo da ćemo prvi to podržati, nego ćemo to i implementirati. A kao dokaz toga je evo i naš gradonačelnik Hrvoje Košćec iz Svetog Ivana Zeline, koji je spreman to ovdje i potvrditi. Pa stoga njemu prepuštam riječ. Evo, lijep pozdrav i u moje ime. Svjedoci smo da već godinama mladi, obrazovani ljudi odlaze iz Hrvatske. Jedan od razloga je i visoka cijena njihovog rada. Ako gledamo jednog informatičara, on ako ode u neku Češku ili Slovačku, tamo je cijena njegovog rada za poslodavca 20 do 30% niža. I to je razlog zašto visokotehnološke kompanije odlaze iz Hrvatske i odvode mlade ljude. Upravo zato ja podržavam takozvani flat rate, znači jedinstvenu stopu poreza za sve. I evo ovdje otvoreno kažem da sam spreman u gradu Svetom Ivanu Zelini, ukoliko nam to zakon omogući, smanjiti višu stopu poreza na 18% i uvesti jedinstvenu stopu poreza od 18% za sve zaposlenike. Znači, ovdje ne pričamo o bajkama, ovdje ne pričamo o teoriji, nego o spremnosti jednog grada gdje je Fokus da i provodimo ono za što se zalažemo. Evo, hvala. Stranka Fokus će u raspravu uputiti amandmane kojima će potvrditi mogućnost da se ovaj flat rate, ova ideja, provede u praksu. Nadam se i potpori i razmatranju stručne javnosti, ali i razmatranju da u tom slučaju porezno opterećenje bude manje za sve. Dakle, i za one sa nižom stručnom spremom, srednjom i visokom. To je ono što želimo pojednostaviti, smanjiti porezno opterećenje i u konačnici omogućiti ljudima da imaju veće plaće.